Dragi gledatelji, dobrodošli u novo Zlatno klasje, emisiju posvećenu poljoprivrednim temama. Današnje izdanje započet ćemo temom gnojidbe. U mjestu Magić Mala nalazi se voćnjak Krušaka u vlasništvu voćara Danka Radičevića. On nam je otkrio kada, kako i zašto gnojiti, te nam udijelio pokoj savjet koji će biti na korist svakom voćaru. Jedna od najvažnijih agrotehničkih mjera koja utječe na kvalitetu voćnjaka je gnojidba. Gnojidba podrazumijeva obogaćivanje tla te nadoknadu potrebnim hranivima kako bi se voćki omogućio kvalitetan zdravi rast koji će na koncu rezultirati dobrim plodom. U mjestu Magić Mala razgovarali smo s voćarom Dankom Radičevićem koji u svom voćnjaku uzgaja sabla kruške. Pobliže nam je, na primjeru kruške, objasnio gnojidbu. Gnojidba je osnova svega. Ako očekujete od voćke, od kruške da vam nešto da, pa vi morate dati nešto njoj. Naravno da nije svejedno koliko dajete. Da ne bi nešto radili na pamet i bacali novce u vjetar, najbolje i preporučam svakom da napravi analizu tla. Tu kod nas u Požegi, Kutjevo za male novce napravi analizu i jednostavno nema smisla. Nema smisla bacati novce u vjetar. Obzirom da su nam gnojiva strašno skupa, evo sad moram pohvaliti državu da nas nam napravili mjeru 10.1.15, mislim da je ovoga ekološka gnojiva. Primjena ekološkog gnojiva, da ne idemo više sa kemijskima. Država nam je obećala dati nekih 560 eura dodatno poticaja po hektaru i taj novac treba iskoristiti za kupovinu gnojiva. I kažem, ne treba raditi na pamet. Prvo napraviti kemijsku analizu tla i onda nakon toga ići u gnojidbu. Gospodin Radičević otkrio nam je i koliko je često potrebno gnojidbu primjenjivati na tlu. Obzirom da je voćarstvo dugogodišnja proizvodnja, trebalo bi gnojidbu praviti svake 2 godine minimum i onda nakon toga ćete vidjeti kako idu hranjiva gore ili dolje. Tako da sa gnojibom koju radimo, da jednostavno samo nadomještamo ona hranjiva koja je plod izneo iz tla. Dakle, ne ići sa prevelikom gnojidbom, nego sa jednom normalnom, klasičnom gnojidbom, odmjerenom u smislu da samo nadoknađujemo ona hranjiva koja nam je plod izneo van. Jer ovdje kod nas analiza je pokazala da je tlo bogato. I fosforom i kalijom, nedostaje jedno dušika moramo dodati, ali kažem, ono u skladu sa potrebama, ništa više od toga. A tijekom razgovora zanimalo nas je koliki su pomaci stvoreni u poljoprivredi prijelazom s kemijskog na eko gnojivo. Pomak je čisto u, što se tiče voćaka, je apsolutno svejedno. Biljke je da svejedno kako je gnojivo dobilo. Jedno je pomak u ekologiji. Manje ćemo zagađivati tlo i prihvatljivo je ta ekološka gnojiva. Kako je već rečeno, prije same gnojidbe, najbolje analizom tla odrediti idealan sastav gnojiva kojime će zemlja biti tretirana. Voćar Radičević naveo nam je standarde oko kojih se taj sastav kretao proteklih godina. Neka standardno bilo je jedno 50 kg čistog dušika 3 tjedna pred cvatnju i još jedno 30 kg tamo negdje u krajem 4. početkom 5. mjeseca. Isto tako dušika bacimo i onda u jesen, pred zimu, idemo sa jedno 500-600 kg miješanog gnojiva po hektaru. To je bilo tako prilike. Doznali smo i aktualan problem u voćnjacima, a to je da poljoprivrednici sve češće imaju problema sa štetnikom koji napada sve što cvjeta, a naziva se dlakavi ružičar. S problemom koji uzrokuje taj štetnik susreo se i voćar Radičević, te nam dao savjet kako ga se prirodnom metodom riješiti. Par godina imali smo problem sa dlakavim ružičarom u voćnjaku. Bio je takav napad da nam je pojeo 80% cvijeta. Kada neko pojede cvijet, naravno u toj godini nema tedni ploda. Raspitivali smo se šta i kako. Prvi put smo se susreli sa tim štetnikom i došli smo do toga da ovakve plave lovke smo na to napravili. U njih stavimo vodu i par kapi arome od anisa. To ih jako privlači. I mogu reći da smo se iznenadili i kad nije godina sa dlakavim ružičarom, koliko se njih nakupi u tim lovkama. Na taj način njih proređujemo i smanjujemo napad za sljedeću godinu. Pokazalo se dobro. Tako da, evo, ako neko ima problema sa dlakavim ružičarom,
Njega ćete primijetiti u samoj cvatnji. Jednostavno zavuče se u pup i pojede cvijet. Pojede cvijet i taj cvijet je za tu sezonu gotov. Od tog cvijeta nema ploda i onda budu veliki problemi. Ovo je jedan od načina da se taj problem umanji. Mnoštvo korisnih savjeta zasigurno će svakom voćaru biti od koristi te poslužiti kao svojevrsna uputa za vlastiti voćnjak. Pravilno odrađena gnojidba doprinijet će svakom stablu da u konačnici donese ono za što je i stvoreno. Plod koji će razveseliti voćara i svako nepce željno ukusnog okusa. A mi, dragi gledatelji, i dalje ostajemo u voćnjacima u kojima se u doba veljače odvija rezidba. U Kaptolu se u skladu s time održava i 9. škola rezidbe voćnjaka. Djelatnici Ministarstva poljoprivrede, specijalisti hortikulture, zaštite bilja i mehanizacije, područne jedinice Požega, svoje su znanje nesebično podijelili s polaznicima. Kako je bilo, doznajte u nastavku. Orezivanje voćaka važan je posao za svakoga tko u svom voćnjaku želi kvalitetan i plodan rod. 19. put za redom u Kaptolu je tako održana već tradicionalna zimska škola rezidbe voćaka. Djelatnici Ministarstva poljoprivrede, specijalisti hortikulture, zaštite bilja i mehanizacije, područne jedinice Požega, na raznim lokacijama u voćnjacima Požeštine podučavali su polaznike kako kvalitetno orezati voćku i na taj način si priskrbiti dobar rod. Radom na terenu, u svom savjetodavnom radu, primijetili smo da na terenu jako fali praktični pokazni, demonstracionih poslova u voćnjacima, u vinogrejima itd. Mi smo u ovoj zimskoj školi rezidbe voćaka Kaptol 2020. zapravo 19. po redu škola u zastopce bez prekida, znači od 2002. godine. Ovo je 19. škola, vidite, lijep je odaziv, imamo ljude čak sa udaljenosti po 200 km. Cilj ove škole je da ponajprije ciljana grupa, to su ljudi, poljoprivrednici sa malim i nedostatnim znanjima o rezidbi, dobiju prvo teorijska znanja koje smo imali jučer na predavanjima, imat ćemo svako jutro predavanja, a onda poslije na pokaznoj rezidbi na terenu pokazujemo na greške u rezidbi i ono kako bi trebalo raditi. Imamo negdje 30 i nešto prijavljenih, ali budući da po danima su raspoređeni što na šljivu, što na jabuku, što na krušku, što na ljesku i tako dalje, trešnju, višnju i kulture koje obrađujemo, ne možemo sve nikak stići. Onda zato je dnevna fluktuacija između 20 i 25 ljudi, ne može biti više. Ova škola je dakle okupila sve one koji su o rezidbi poželjeli znati nešto više. Polaznici su došli u najvećem broju iz Požeštine, ali kako je gospodin Božičević rekao, bilo ih je i iz puno daljih krajeva Lijepe naše. Ja sam se odlučio za ovu školu rezidbe kod inženjera Božičevića jer sam o njemu čitao na internetu i njegovim rezultatima. I mada mi nije to najbliža škola bila koju sam mogao pohađati ove zime, odlučio sam se baš za njega. I mada jučer nije bilo dobro vrijeme, danas se popravlja, vrlo sam zadovoljan. I sa predavanjima jučer teoretskima, a pogotovo danas sa ovom praktičnom nastavom na terenu. Naime, ja sam puno toga i pročitao, ja sam već 7 godina u mirovini, ali ovo sam sada upotpunio sve moje znanje koje sam stekao do sada, pogotovo sa ovim praktičnim dijelom nastave. Znači, bili smo pozvani od strane savjetodavne službe ovdje na jednu školu rezidbe u Kaptolu, koja pomaže ljudima u biti da se nauče nekim osnovama rezanja. Pošto ove godine posadio sam, odnosno lane, 80 komada šljiva, to će mi uvelike pomoći da mogu samostalno rezati. I mislim da je ovo jedan dobar potez od njih da se ljudi educiraju više. Što je točno sve škola ponudila, te koja su znanja polaznici mogli steći tijekom teorijskog i praktičnog dijela, otkrio nam je voditelj škole rezidbe Tomislav Božičević. Važno je napomenuti da polaznike škole, znači, učimo osnovama rezidbe,
položaju grana, odstranjenju vodopija, prepoznavanju triju vrsta pupova. Imamo cvjetne pupove koji su zaobljeni kao na toranju Taj Mahal džamiji, imamo lisne pupove koji su mali šiljasti i nešto malo veći, a manji od cvjetnih, pupovi koji su nositelji rasta grana. Znači, mi kažemo drvni, ili iz njeg izraste drvo, drvni pupovi. Nadalje, ukazujemo polaznicima škole na izuzetnu važnost higijene reza i rezidbe, znači da se alat dezinficira sa 70%-tnim alkoholom. Onda učimo polaznike škole da je zapravo rezidba temelj i voćarstva i vinogradarstva, u ovom slučaju voćarstva, gdje zapravo određujemo nekoliko stvari sa rezidbom. Oblik, uzgojni oblik dok je drvo manje, znači kakvog će biti uzgojna oblika, malo prije smo nabrojili koji su to, onda određujemo jedan balans između rasta i rodnosti. Nije dobro kad previše raste, onda malo rodi, nije dobro kad previše rodi, onda malo raste. Znači da imamo jedan balans, ravnotežu plodonošenja ili rodnosti sa rastom. Nadalje, položajem grana učimo ih da omoguće takav položaj grana da pravi dobru prozraku, ne bi li dobro mogla proći zaštita, aplikacija sredstvima za zaštitu bilja u toku vegetacije kroz krošnje. I na koncu, ovisno o položaju i opterećenju grana, kad kažemo opterećenje mislimo na ostavljanje dovoljnog ili optimalnog broja rodnih pupova po jednoj grani, da dobijemo takve plodove koji će u što većem postotku biti sadržani u plodovima prve klase. Znači da dobijemo veći postotak prve klase, jer nažalost naše tržište već oba su to uvoznim plodovima koji su uglavnom već sortirani, sortirnice odredile veličinu itd. I onda na ovaj način pomažemo našim polaznicima da u svojim nasadima, uz postojeću problematiku koju imaju, to je stara mehanizacija, lošija zaštita itd., makar dobiju veći postotak plodova prve klase, ne bi li na taj način osigurali da u otežanim uvjetima prodaje mogu ipak prodati lakše te svoje jabuke ili bilo koje druge plodove voćnjacima koji su prve klase. Pa ja sam inače vinogradar, međutim bila mi je želja da dođem malo da vidim kako se voćke režu i to mi je bila uvijek želja, međutim radio sam, sad sam ošao u mirovnu, sad imam vremena više i čuo sam za ovu izobrazbu i došao sam ovdje. Škola je jako dobro organizirana, edukacija je dobra i jako mi se sviđa i nadam se doći i nagodno. Treba će mi više vremena, ne može se za ovo kratko vrijeme to sve naučiti. U meni je to jako korisno i mislim da to svako, čak i koji ima male voćnjake, trebao znati. Možda bi češće trebalo to napraviti takve edukacije. Sviđa mi se ova škola, da pače ono. Jednostavno želim tu doći da naučim malo, da mogu raditi u svom vrtu. I puno sam toga naučila i puno mi je sad lakše odlučiti koju granu odrezati, koju ne. To je najvažnije što smo mi uvijek u dilemi, jer ne znamo, ne znamo pravilno i okrenut škare i pravilan rez. Puno mi je lakše ipak, malo sam odlučnija. Znači sljedeći put ako dođem u ovu školu bit će još bolje. Nema sumnje da će biti bolje nakon svih iscrpnih predavanja te prakse odrađene u voćnjacima. Mi polaznicima škole zapravo objasnimo suštinu rezidbe, znači teorijske osnove. Poznavajući teorijske osnove, znači morfologiju drveta i fiziologiju rasta, poznavajući ta dva elementa, polaznici nauče kako treba rezati. Znači, mi ne živimo u iluziji da će oni biti svi super rezači, ali jedna njemačka postavica kaže Übung macht Meister, znači vježbom se tek postaje majstorom. Znači, oni moraju puno vježbati doma, a mi smo tu da im pomognemo u svom savjetodavnom radu, mi djelatnici ministarstva. Mi svakako ćemo uskočiti kad god možemo. Istina, u zadnjih godina nije više moguće obići nekog koji ima jednu voćkicu. Ipak trebaju biti registrirani proizvođači koji, ajmo reći, koliko toliko barem tržišno proizvode i zato smo im na usluzi. Škola rezidbe ponovno je pokazala vrhunsku stručnost i kompetencije voditelja škole te njihovu dostupnost onima kojima je savjet potreban. Osim toga, škola je još jednom obogatila voćare znanjem i tako ih učinila korak bliže prema ukusnim i kvalitetnim plodovima. Sa slatkih voćnih tema prelazimo na prestižne slavonske delicije.
7. ožujka u prostorima Vatrogasnog doma u Velikoj održat će se 6. festival Kulenove seke. U sljedećem prilogu otkrivamo vam kakav program nas očekuje te što je sve pripremljeno za ovogodišnju manifestaciju. Slavonski suhomesnati specijaliteti ono su što raduje nepce svakog ljubitelja ukusne hrane. Uz kobasice, šunke i kulen, neizostavna je delicija kulenova seka. Tako se 7. ožujka 2020. godine u Vatrogasnom domu u Velikoj održava 6. festival kulenove seke. Evo, ovo je 6. festival kulenove seke. To je jedna gastromanifestacija koju organizira naša udruga Požeški čuvari baštine, tjednik kronika Požeško-Slavonska i kulturno-umjetničko društvo Ivan Goran Kovačić iz Velike. Već na drugoj samoj toj manifestaciji mi smo uvidjeli zapravo da smo po broju uzoraka, jer smo već na prvoj imali 70 uzoraka, zapravo postali najveća hrvatska manifestacija. Već na ovom samom drugom natjecanju imali smo i uzorke iz Vojvodine, uzorke iz Mađarske i imali smo uzorke iz Bosne i Hercegovine, tako da smo postali i međunarodna manifestacija. Manifestacija svake godine broji sve više sudionika i uzoraka kulenove seke. Izlagači dolaze iz raznih krajeva Lijepe naše, ali i iz stranih zemalja. Moram se pohvaliti, evo, prošle godine smo imali 116 uzoraka, imali smo iz 4 države i 8 hrvatskih županija. Tako da, evo, smo stvarno jedno respektabilno natjecanje. A za sudionike i ove godine su osigurane vrijedne nagrade. Od prošle godine imamo i vrlo, vrlo vrijedne nagrade. Od uvijek smo jako polagali tome da ti proizvođači koji uspiju, koji postanu šampioni, da dobiju i kvalitetne nagrade. Od prošle godine to je i televizor koji osobno LCD televizor, ove godine će to biti 155 cm, kojeg osobno poklanja Požeško-slavonski župan Ales Tomašević, a s nama od prve godine ide Ales koji priprema, Ales Elektromaterijal centar koji priprema uvijek poklon za vice šampiona, a to je komplet za slavonsko kolinje. Osim natjecanja, ova manifestacija nudi i delicije za goste te bogat zabavni program. Mi još nešto napravimo. Sve kulenove seke narežemo na pladnjeve, stavimo ih u središte dvorane, moram reći već 6. godina održava se u dvorani Vatrogasnog doma u Velikoj. Sve te uzorke stavimo sa brojevima na pladnjeve i ponudimo svim posjetiteljima da oni također ocjenjuju. Bude tu i 450 osoba u dvorani, eto, oni pronađu što se njima najviše sviđa, a po broju glasova proglašavamo i dodjeljujemo nagradu i tom proizvođaču koji je ocijenjen najbolje po ocjenjivanju posjetitelja. Nama uglavnom na ovaj festival kulenove seke gostuje i 10 kulturno-umjetničkih društava, udruga u zaštiti baštine i ostalih udruga koje kao poput lovačkih udruga, udruge planinara ili brojne udruge etno koje nose neke predznake etno zaštite. Oni imaju jedan od zadataka, to je da urede svoj stol po jednom od nekakvih običaja ovdje u našem dijelu. Može to biti ili nekakav blagdan ili nekakav narodni običaj. Oni uređuju taj stol, na stol stavljaju nešto od stare autohtone hrane, ali i pripremaju djevojku koju mi proglašavamo ljepoticom kulenove seke. Proglašavamo jednu ljepoticu i njene dvije pratilje, njih nagradimo sa vrlo vrijednim nagradama, pripremimo im nešto i nakita i odjeće i obuće i ostalog. Ostali poklona, tako da, evo, imamo izbor ljepotice kulenove seke. A na kraju uvijek festival kulenove seke završi drugi dan, ne taj dan kad je počeo, završi drugi dan u dobroj zabavi. Uvijek imamo da nastupa i neko od kulturno-umjetničkih društava, neko od pjevačkih, muških pjevačkih zborova, ženskih pjevačkih zborova, a svakako uvijek imamo i tamburaše i zabavnu glazbenu grupu. Koristim ovu priliku da pozovem sve proizvođače koji se još nisu prijavili. Oni se mogu slobodno prijaviti već i danas i rezervirati svoje mjesto u dvorani.
a mogu se prijaviti na telefon na moj mobitel 098-464-174 ili na e-mail pozeska.kronika@gmail.com. Ali mogu, ako ne uspiju se na vrijeme prijaviti, mogu i taj dan doći već od 15, znači 7. ožujka u dvorani Vatrogasnog doma u Velikoj. Već od 15 sati komisija prima uzorke i kreće ocjenjivanje, a na večer od 19 sati kreće ta upravo cijela manifestacija u samoj dvorani. Dragi gledatelji, hvala vam što ste još jednom bili uz emisiju Zlatno klasje. Ostanite i dalje uz naš program i do sljedećeg puta, srdačan pozdrav!